Bregovićem, čim to prilike budu dopuštale. Oni su inače proteklih dana više puta razgovarali telefonski. Predsjednik Tuđman danas je u Zagrebu prisustvovao svečanosti davanja prisege vojnih policajaca, pripadnika 66. i 67. bojne. Gospodine predsjedniče, dozvolite da započeo sa svečanom prisegom. Na zapovjed, gospodine predsjedniče. Da ću savjesno i odgovorno pokoravati se službenim naredbama i zapovjedima. Stoga je vaša zadaća i nadalje da u duhu svoje prisege koji ste danas položili štitite i čuvate ustavni pravni poredak suverene i samostalne međunarodno priznate Hrvatske. Da budete budni, ali kod toga da budete do kraja časni i ponosni ljudi u službi domovine Hrvatske. Budite svjesni odgovornosti svoga poziva, budite ponosni na nj i izvršite časno svoju dužnost. Želim vam puno uspjeha i zadovoljstva u vašemu radu, u obavljanju vaše dužnosti, sreće u vašem osobnom i obiteljskom životu. Na ponos i čast domovine nam Hrvatske. Hvala. Kako smo već javili tijekom jučerašnjeg dana, iz sastava zrakoplovnih snaga okupatora preletjela su nam 2 mlazna zrakoplova.